Ima razgovora. Poštovani gledatelji koje srdačno vas pozdravljamo, još jednom, koje radimo spontano, a to je taj nekakav čar neplaniranih intervjua, susreta, slučajnih kava, rekli bi. Jedna od njih je upravo sad se dogodila, ali vrlo malo vremena i to malo vremena, hvala mu na tome, odvojit će, ja bih rekao, jedno vrlo intrigantno nogometno trenersko ime, ne tako nepoznato, naravno, u Hrvatskoj. Riječ je o Igoru Jovičeviću, sjećate se mulca, rekli bi, u Dalmaciji, koji je vrlo rano otišao u Real Madrid i svjetla reflektora su govorila velika karijera. Vrlo brzo krenuo u trenerske vode i skrenuo pozornost na sebe, bio u Dinamu, Celju u posljednje vrijeme, a sada, odnosno kasnije, nakon toga opet u Ukrajini, a sada Liga prvaka i ona muzika. Igore, hvala ti lijepa na vremenu što ćeš odvojiti za, ja se nadam, tvoju emisiju Sport nedjeljom i ono malo što smo se družili dok si bio tu u Hrvatskoj, da. Rado si se odazivao i hvala ti na ovom vremenu. Ništa, dobro jutro svima, tebi osobno i svim gledateljima. Ajmo odmah od ove glave. Kratko si mi tu, odlaziš vrlo brzo, čekaju te obaveze koje neće dugo trajati jer će na svjetsko prvenstvo nas prekinut. Šahtar, trener Šahtara, vraćaš se vrlo brzo na mjesto svoje sreće, ali ajmo za početak. Sjajan start Lige prvaka, tvoja skupina. Pobjeda, remi? Neočekivan, skroz. Jer u svaku utakmicu smo ulazili kao outsideri, favoriti su bili nasuprot nama i Leipzig i Celtic i sad dvije utakmice koje nas očekuju sa Real Madridom. Svjesni smo svoje kvaliteta i svojih nedostataka koji nas krase ili u ovom slučaju možda taj nedostatak iskustva možemo okrenuti u neku prednost jer nekad kad si mlad ne razmišljaš o posljedicama, ideš srcem i onda to se nekako okuražiš u tijeku utakmice i mogu se desiti dosta čudesne stvari kao protiv Leipciga. Nekako te Bog te malo nagradi, pokloniti malo golman onaj prvi gol, pa te ponesu emocije, pa nekako još digne ti se adrenalin i na kraju ti se desi da pobjediš boljeg protivnika od sebe. A to je stvarno ono, mora se poklopiti 100 faktora da bi pobjedio boljeg od sebe. A to je, da. Taj dan favorit mora opravdati ulogu favorita. Jasno. I taj dan mora pokazati on da je bolji od tebe, a u slučaju da nisu na 100%, uvijek ima šanse pobijediti. Tako da jako, jako dobro iskustvo, fenomenalno iskustvo. Igrajući prvi put, evo i ja osobno, Ligu prvaka, ne znaš kako da se snalaziš u određenim trenucima, ali jednostavno hvataš te neke korake, donosiš rješenja, moraš brzo donositi rješenja. Ali sve u svemu 4 boda u 2 utakmice je jako dobar. Kapital za dalje. Samo mi reci, kako je uopće došlo do Šahtara? Pa dobro, evo ja sam već godinama povezan sa ukrajinskim nogometom. To je jasno. I zadnje 2 godine u Dnjepru stvarno smo radili jako dobar posao i faktički dignuli na jedan novi nivo klub Dnjepro, koji danas igraju sad u Conference Ligi i gdje su i vrijednost igrača otišli na 3-4 puta veću vrijednost. Sam klub je ostvario vrhunske rezultate i mislim da je to prepoznato od strane velikana Ukrajine i od strane drugih klubova, gdje je poslije početka rata dobio sam upite zaista sa više strana. Međutim, meni srce nekako vuklo da se ja vratim u Ukrajinu, da se vratim u Dnjepar. Zaista je bila ta ideja, međutim, kad je došao poziv Šahtara iz Donjecka sa konkretnom ponudom, mislim da je to bila ponuda koja se nije mogla odbija. A koliko je Srna tu sudjelovao? Pa sigurno da je važnu ulogu sudjelovao, jer je on sportski direktor kluba. Da, zato i govori, da. Ali nije jedini koji donosi rješenje. Sigurno da je tu i predsjednik Rinat Leonidović Ahmetov i generalni direktor Sergej Palkin sa svojim suradnicima još koji su u toj nekoj skautskoj službi. Oni donose rješenje i na kraju krajeva među nekoliko kandidata koji su bili vrhunskih imena, odabrali su mene. To je velika, velika čast. To je strašno. Igore, kad govorimo o Šahtaru, naravno da ćemo dotaknuti tu temu koja je bolna, koja je drugačija i koja je posebna za taj klub, i ne samo za njega, nego kao što smo rekli, Dnjipro i svi ovi klubovi koji su tim ratom na neki način zahvaćeni. Ali taj Šahtar više nije onaj Šahtar
kojeg bi ja nazvao iz onih najboljih vremena. Iz jednog razloga, ne samo seljenja iz svog doma, jedan put, drugi put, treći put, nego i sada svi oni Brazilci, sva ona imena, ona kultna imena koja su na neki način crno-narančasti dres obilježila posljednjih godina, oni više nisu tu stanovnici. Klub je izgubio te igrače, tražili ste zaštitu malo UEFA jer su oni to mudro iskoristili igrači. Aha, rat je, sorry, prekid ugovora i tako dalje. Kako se ta ekipa je ukomponirala za tako jako natjecanje poput za Ligu prvaka? Kako ste uspjeli? Pa ovo, vjerojatno moj odgovor neće biti tako koncizan. Nemamo baš puno vremena, ovo je stvarno velika tema. I jednostavno bio si toliko godina vezan sa brazilski nogometaši gdje su evo, sav nekakav imidž i status kluba je povezan sa tim atomskim brazilskim Šahtarem koji su ostavili traga i u evropskim natjecanjima i u zadnjih 14 godina igrali su 13 puta u grupi Lige prvaka. Znači mi govorimo o velikanu europskog nogometa koji je možda najbolji klub u ovom istočnom dijelu, bez sumnje. I ta promjena vektora, ta promjena pravca u strategiji, silom prilika, pa možda i mlađim igračima, talentiranim igračima, Ukrajincima je došlo kao prsten na ruku, jel? Gdje su oni godinama nazad odlazili u druge klubove ili na posudbe ili razočarani zbog nedostatka šanse. Prilika koju su to. I sad se to nekako složilo da su ti neki talentirani klinci, evo imam 12 reprezentativaca, sad u ovoj reprezentativnoj stanci imam 7 reprezentativaca za A selekciju koji su većinom mladi i petorica koji su za U21 koji su još mlađi od tih mlađi koji igraju u prvom sadu, tako da ne bi dobili priliku da se nije ovo dogodilo, tako da ajmo gledati pozitivno. U svim ovim nedaćama koje su nas zadesile i svim ovim ružnim trenucima koje ukrajinski narod proživljava. Ali sportski gledano za klub Šahtar, ovo može biti jedna velika prekretnica da se napravi jedan novi projekt koji je recimo Dinamo Kijev počeo prije 4 godine i oni su već sa tom ukrajinizacijom počeli i zato su imali zapažene rezultate, imali su solidno i najmanje su istrpili ovoga sada na početku nekog svog ove sezone. Međutim, kao potencijal u progresu, mislim da imamo jako veliki potencijal da se napravi odličan projekt. Domaće prvenstvo igrate u Lavovu, je li tako? Da. Evropske utakmice igrate, jer je tako dogovoreno, u Varšavi. Kako to nomadski izgleda taj život? To je nevjerojatno. To, okay, jasno mi je u jednom trenutku da je nisi bio u Donjecku, nego si u Lavu ili si u Kijevu ili okolici Kijeva, pa znaš da si tu. Aha, spustit ću kofere, tu sam. Vi stalno negdje idete, stalno autobus. I to autobus, je li tako? I autobus, i vlak, i avion. I onda ta putovanja te raznesu. I fizički, i psihički. U stalnoj sam komunikaciji sa ljudima koji su većinom iz Donjecka. I onda prepričavaju mi događaje kako je to u stvari počelo. Mene to i interesira. Imam određenu dozu empatije kako sa igračima, tako i sa ljudima logično, koji rade. Logično. I stvarno se suosjećam sa njima. Izgubili su dom nekoliko puta u zadnjih, od 2014. I zaista, evo, dosta ima improvizacije, dosta ima zadnjih informacija od federacije, gdje sada, kako. Nismo imali u planu da prva dva kola uopće počinemo u Kijevu, pa smo nakon svega mislili da ćemo igrati u Varšavi prvenstvo. Pa na kraju bit će u Ukrajini, pa na kraju će biti negdje u Lavovu, pa na kraju u Kijevu. Otvaranje na dan nezavisnosti Ukrajine je bilo otvaranje naše utakmice. Pa ne znaš kako će se desiti, ne znaš kako će reagirati strana koja je napala Ukrajinu, Rusija, jel? Kako će biti prekid, pa smo dobili protokol kako se ponašati u slučaju uzbuna, gdje otići, taj sav neki psihološki pritisak, a istovremeno razmišljati kako dati informacije. O sustavu 4-2-3-1 ili ćeš našao? Evo recimo, pred odlazak u Leipzig, trenirali smo, bila je uzbuna, prekinuo sam trening. Morali smo ući u hotel, bilo je još par minuta, šta ćemo, ajmo. Moram pobijediti Leipzig jer bez obzira kakva je situacija, navijači, osjećamo pritisak navijača, osjećamo
jednu energiju i očekivanje. Hoću pobijediti. To da... sam upravo htio pitati. Koliko ta je psihoza i to je apsolutno nenormalni uvjeti. A koliko to u stvari to, ja ću se malo onako seljački izraziti, živine radi od vas. Ono, baš onako kontra od onoga što bi neko drugi htio. Da vas spusti, da ste energetski loši, da, ste, da se ne možete koncentrirati. U stvari to na neki način možda i budi taj, to glava u vama. A da, ispit zrelosti zaista i provjerava tvoj karakter, provjerava materijal od čega si napravljen. Ono, baš si nekako na stalnom adrenalinu da dogovoriš optimalno, jer su zahtjevi visoki. Bez obzira kakva je situacija, svi hoće pobjedu. Bez obzira s kim igramo, svi hoće pobjedu. Jer Šahtar je veliki klub, ne možemo si dopustiti da idemo u utakmicu, pa dobro, vidit ćemo šta. Ne, mi moramo se postaviti kao da smo mi ti koji se pitamo, ali moramo biti svjesni gdje igramo, s kim igramo i u kakvim uvjetima igramo. Tako da mi znamo u kakvim uvjetima igramo, ali kad počne utakmica zaboravlja se to i onda se... Jasno, ali što kaže predsjednik? Je li taj čovjek, čovjek koji daje novac, koji je stvorio respektabilan evropski gigant, koji se, rekli smo, ko ovi nomadi iz okolice Sharm el-Sheikha u Egiptu, dođemo u jednom trenutku da kaže, ba daj, dosta mi je više, šta meni to treba? Ne, imam predsjednika koji je zaluđen nogometom i ja osjećam to. U svakom je trenutku sa nama. Šta on hoće? Hoće prepoznati nogomet, hoće da igramo napadački, hoće da imamo lice, da imamo identitet i da imamo integritet. I što hoće od kluba? Nastavi taj projekt koji on, to je njegov hobi, njegova igra, njegov život. Sve vrijeme znam, dok sam radio u Karpatima, dok sam radio u Dnjipru, šta znači predsjedniku Ahmetovu Šahtar. Jel on vjeruje da će se vratiti u Donjeck? Pa sigurno da oni se bore za to. Siguran sam, evo, sve ovo što radi sada i ukrajinska vojska, ZSU, ide ka tome da se povrati taj dio teritorija koji je oduzet nasilno. To je ukrajinski teritorij, oprostite, pa to ne možeš ući nekom u kuću i oduzet mu dvije sobe. Moraš ga izvaditi. Če vremena malo treba će. Znam da ulazimo možda u neke sfere koje možda tebi nisu, važne su ti, ali nisu tvoj svakodnevni itinerar, raspored promišljanja i djelovanja. Ali daj mi reci, U toj regiji, jasno mi da postoje ljudi koji su ruskog porijekla, rusofili, osjećaju se nekako, eto, da matica Rusija im je tu blizu, žele to. Ali kako su kontradiktorne informacije, imaš na YouTube-u prozapadne vijesti, vrlo malo je ti proruski. Što u stvari, po tvojoj, onako možda se ti najslobodniji to kazati, kako ljudi u tom Donbasu, odnosno konkretno u Donjecku, kako oni razmišljaju? Ko su ti ljudi? Ne mogu dati... Ko je tamo ostao sad? Ne mogu dati odgovor na to pitanje. Zaista sam koncentriran na sportska pitanja i u dijelovima Ukrajine gdje su ukrajinski raspoloženi. Tako da ne mogu točno vam reći kako se sjećaju ljudi koji su tamo. Tako da. Je, tako. Imali spoznaja šta je sa stadionom? On je većim dijelom razrušen. Dobro. To i slike mogu vam potvrditi. To su okupirani dijelovi. Jednostavno, nema se šta sad razmišljati da će se u neko kratko vrijeme oživiti to, pogotovo ne da se nogomet vrati tako brzo. Mislim da će za cijelu Ukrajinu trebati godinama da se vrati sva infrastruktura koja je oštećena i nažalost će to biti tako. Nadam se da će to biti što prije, da će se rat zaustaviti. Znači, cijela Europska unija, cijeli svijet nekako još nekako dati još jedan dio impuls. Energije, da se impuls, da se to riješi, jer Evropi i svijetu potreba mir. Sjećamo se Slobodna Hrvatska prvih turnira, dobro sam rekao, koji su kasnije prerasli u prvenstvo Hrvatske, gdje je i Hajduk putovao po Korčulama i tako dalje. Kako izgleda onako to prvenstvo sada u ovako otežanim uvjetima, vaše ukrajinsko prvenstvo? Jako je teško. Jako je teško. Igra se u nekoliko gradova. Užgorod, tamo ima jedno 3-4 momčadi, u Kijevu isto tako, jedno 3-4, u Lavovu isto. Tako, raštrkane su, svako ima neko svoje sjedište. Kako odmiče nekako ovo vrijeme, onda se malo i ohrabruju ti klubovi pa igraju na svojim rodnim stadionima. Ovo Črnomorec iz Odese igraju svoju prvenstvenu utakmicu u Odesi. A vi znate koliko je to blizu i Mikolajevu i Krimu i svemu, pa da se Odese igra prvenstvena utakmica. I tako da imaju veliku dozu hrabrosti, kuraža, prkosa
ponosa da se pokaže svijetu da nogomet ide dalje, da većinom ti ljudi koji se sad trenutno bore, to su sve navijači tih klubova, većinom Dinama i Šahtara. I Šahtara. Mi osjećamo jednu odgovornost da barem za tih 95 minuta dodijelimo neku radost njima, da zaborave tih 95 minuta ili da ih samo malo potisnu te ovoga, ružne trenutke koje oni sada nose u sebi. Nose u sebi, da. Jasno. I samo još jedan detalj. Nacionalni ponos sigurno sad i izrazito naglašen. Poput hrvatskog. Ozbiljno. Apsolutno poput hrvatskog. Hrvatski ponos i prkos jednako ukrajinski ponos i prkos. Vjeruješ u happy end na kraju? Vjerujem, jer svaki rat je završen. Nema tog rata koji vječno traje. Ali mislim da će se morat završiti. Ipak je živimo u srcu Europe i to mora se... Vjerujem u to. Jedno pitanje samo. Imaš li ikakvih informacija kako razmišljaju sportski prijatelji u Rusiji? Pa tamo je sloboda medija. Ne postoji. Ne možeš izraziti svoje mišljenje. Donijet je zakon da ako izraziš svoje mišljenje, a vezan je za specijalnu vojnu operaciju ili kako oni nazivaju ovaj rat, dobivaš 15 godina zatvora i to je, vidite koliko je stranih novinara, stranih televizijskih kuća, medija, svi su otišli iz Rusije, ne smiješ ni izraziti svoje mišljenje. Tako da... Da, sve si rekao. Da, ima tu dosta. Evo, jučer jedna muzička diva, ne znam koliko ste, Alja Pugačova, to je, mislim, evo ja znam za nju godinama, pa je, osudili su muža njenog zbog nekih komentara da se rat zaustavi, da se više vrati u normalu, da evo, ako je moj muž takav kakav je, onda i mene proglasite za izdajicu, a ona je mit i legenda. Mit. Da. Vraćaš se vrlo brzo na mjesto tvoje sreće, na Santiago Bernabe, kao ulozi, malo prije, kako si rekao, da susreće se jedan mali Igor, tinejdžer i jedan, a nećemo reći stari Igor, pa daj da te sad Igor ono, na najboljim godinama, je tako? U najboljim godinama, 48 godina, to je ni staro ni mlado. Ni staro ni mlado, ali interesantna situacija. Da, nevjerojatno. Malo smo pričali takvih situacija, si se povrijedio u reprezentaciji, jesam, tako? Za u Ukrajini, je tako? I onda ti je život cijeli se obilježila ta Ukrajina, druga domovina. S druge strane, ono što smo rekli s početka, jedan mali tinejdžer koji mi u Sinju smo znali za Igora Jovičevića, znaš, otišao je jedan iz Dinama u Real Madrid, a praktički nije odigrao ozbiljnu utakmicu na ovim našim prostorima i tako dalje. Sad se vraćaš na Santiago Bernabe, bit će puno emocija. Bernabeu, prosto. Bernabeu. Mea culpa. Da. Biće emocija, ha? A kako neće biti emocija? Kako neće biti emocija? Zato što mi je i... Real puno dao kao čovjeku i došao sam stvarno u osjetljivim godinama sa 17,5 godina i oni su te kroz tih 5 godina stvarno nekako brusili kao čovjeka, kao ličnost, kao osobu i tu sam im zahvalan jer su mi usadili stvarno neke vrijednosti koje mi služe kroz život. Jel? I sjećam se debija za Real Madrid B protiv Figuerasa na Santiago Bernabeu. 2-1 smo pobjedili, 91. godina, negdje 10. mjesec. Tako da sad ovaj izlazak na tu samu scenu bit će mi jako poznat, ali sad u ulozi trenera u Ligi prvaka, mislim da je to nekako je to bilo sudar tinejdžera i čovjeka koji ima svoje snove i tinejdžera koji te snove nije uspio izrealizirati do kraja. Tako da konstantni konflikt. Sukoba interesa između ličnosti, ali pozitivni nekakav prkos da se dokaže nešto što sam možda propustio kao igrač. Zato me ta energiju koju osjeća kao trener tjera naprijed da napravim nešto, u stvari ono što nisam kao igrač. Kao igrač, da. Znam si koja smo mi zeznuta nacija. Pazi, vrlo brzo, znači s jedne strane bit će Bog Modrić, da. S druge strane čovjek u najboljim godinama, u trenerskim godinama. Ja sam baš razmišljao, hoću li i kad ću prestati govoriti trener u najboljim godinama. Ne, krivo. Mladi trener. Onda me ovi u studiju pogledaju i
pa nisam ja baš tako mlad, imam 48, ja jer da. Danas kako kreću treneri sa 30 godina raditi ozbiljne stvari, ali rećemo u najboljim godinama, zeznuta smo nacija, kako i god rekli smo u Ukrajini da imaju taj svoj jedan poseban energetski naboj, što mi je jako drago, znači neće se tek tako lako prepustiti napadačima, ali ćete biti na Santiago Bernabeu i šta, kako će utakmica to biti? Pa evo, gledao sam jučer utakmicu protiv Atletico Madrida. Oni su sposobni ne samo igrati kroz posjed lopte da pokažu svoju nadmoć, kroz tehničku superiornost, kroz dominaciju ritma, tempa, kroz individualnih igrača koji stvarno to rješavaju s takvom lakoćom da pomisliš da i ti možeš tako na kraju. Mm-hmm. To je tako teško da je to skoro nemoguće. I onda se osjeti nakon gola da se oni spuste u niski blok i onda igraju tako kao što je nekad Atletico Madrid igra. Kad su kritizirali Simeone kako igrao na kontranapad, tako igrao Real jučer. I ovoga je riješio i utakmicu svoju korist, tako da, ono, igraju se sa sistemima, igraju se sa stilom, a na kraju krajeva pobjeda je uvijek tu. Ne mora igrati dobro da bi pobjedili. Eto, i utakmica protiv Leipciga, jer smo mi našu završili sa Celticom i došli smo na drugo poluvrijeme. U restorani gledali smo i ne igra, muči se Real, stvarno igra lošu utakmicu. 2-0 na kraju, ne možeš ništa tu. E sad, zato što ti kažem, nekakve tradicije, kad gledaš Real, gledaš Barcu, gledaš nekad Ajax, gledaš Barna, jel, naravno, to su te nekakve romantične, standardne vrijednosti starog kontinenta, ali se onda pojavljuju, naravno, u zadnje vrijeme City, Paris Saint-Germain i tako dalje, koji toliko iskrcavaju novca da ipak još ne mogu doći do onoga što je. Hoće li ova godina biti možda po tebi tako, drugačija, da će taj slast okusa dizanja trofeja, možda upravo ti klubovi koji su stvari nekako po meni sazidani na novcu. Ja bih rekao. Dobro, na novcu. Novac kupuje kvalitetu. Ne mogu reći da Real nema novac, ne, znaš što sam htio reći. Ali, tradicija, ima ali tradiciju. Veću mogućnost imaju klubovi koji imaju novac. Pa naravno da. Tako da novac uvijek ovoga prikuplja veću koncentraciju kvalitete. Kvaliteta rješava utakmice. Ali ja isto mogu pokazati svojim dečkima kako izaći iz zone 1. Evo, pogledajte, drugi gol protiv, ako budete imali ovoga mjesta pokazati, drugi gol protiv Leipciga ili prvi gol protiv Celtica. To su identični golovi gdje mi od golmana počinjemo akciju i ekipa protivnika ne dira loptu, mi im zabijamo gol. Znači, mm-hmm. nakon 7 paseva ti si u golu. Tako da, znači, voliš posjed? Voliš volim, ne bojim se tu igrati u 16 metara, ne volim navući protivnika jer znam da automatski su 50 metara od gola, imam puno više prostora. I tu bih htio nekako napraviti taj akcent. Da moraš imati stil. Moraš, ako treba i poginuti sa stilom, pogini, jer ako izgubiš, a bez stila, onda si ostao bez ičega. Dobro, znači li to da ne voliš, recimo, stil Simeona? Onako... Pa ne, ja ne bih rekao. Ja bih rekao da, evo, samo da završim ovu misao koju sam počeo, rekao, dečkima mogu pokazati prvu i drugu zonu, kako ući u drugu zonu, mm-hmm. ali onu zadnju trećinu, to se kupuje eurima. Znao sam da ćeš mi to reći, da, dobro. Da li će on, kako će? Da. To već da, ne ovisi o treneru. Sve jasno. A ovo što sam rekao, i stilovi u jednoj utakmici mogu napast kontranapad, kao što Borussia Dortmund sa Klopom u svoje vrijeme ili Liverpool u svoje vrijeme. Ovaj drugi gol ili prvi gol protiv Celtica, drugi s Leipziga ili četvrti protiv Leipziga, to je čisti posjed lopte. Znači igramo kao Pep, jel? Da. Ili se braniš kad te Celtic kad me drugo poluvrijeme toliko stisnuo da nisam mogao izaći 16 metara, obranio sam se. Znači u jednu utakmicu imao sam i posjed i kontranapad i ovoga, i sve segmente koji ti dozvoljaju da dobiješ utakmicu. Za kraj, Dinamo. Pratiš? Da, pratim, vidim da je izrastao u giganta europskog nogometa. I zaista vidim da su željezo beton, kako u šali sa prijateljima razgovaram. Da, imaju taj pobjednički mentalitet, imaju srednji vijek ekipe koji im dozvoljava igrati ozbiljan nogomet, jer svi šampionske momčadi su u prosjeku 28 godina. Znači sve što su osvojili od prvaka Europe, reprezentacije, od Real Madrid, svi su 28 godina. Znači, pogledajte drugo mjesto naše koliko je bio u odnosu na ono kad smo prolazili kalvarije da, i tako je. Znam. I Dinamo je prolazio svoje kalvarije 6-7 godina za redom, ali si non stop bio... Sazreli su. Stjecaju iskustva, stječemo iskustvo, dok se ne napravi jedan gard, mm-hmm.
i sad je to, došao si blizu. Koji je zadnji korak? Evo ja tako isto razmišljam. Zadnji korak je da kad dođeš na to europsko natjecanje, da igraš kako ti igraš, a ne da se adaptiraš do protivnika. PSG se ne adaptira, Man City se ne adaptira, Bayern se ne adaptira, Barca se, oni igraju svoj posjed, svoj stil. A mi još uvijek, pogotovo ja kao mlada ekipa, moram se malo prilagoditi, moram malo stati niže, moram igrati malo na kontranapad, moram se zgusnuti jer ako se otvori, baš sam na vjetrometini, tu mogu imati većih problema. Kad dođem u Ukrajinsku ligu, igram kroz posjet, igram na njihovoj polovini, jasno. Tako da još uvijek smo u nekom kamaleonskom raspoloženju gdje moramo se adaptirati, prilagoditi. A Dinamo već blizu te situacije gdje će se oni pitati i oni će igrati kako igraju HNL, tako će igrati u Europi. Eto, to im želim. Navijač sam Dinama kao što sam sad trenutno i Šahtarac, samo što tu radim srcem i ovdje, ali pratim rezultate. Onaj dan kad sam pobijedili Leipzig, Dinamo pobijedio Chelsea, to su bili 6 bodova. To je niko sretni od mene, tako da želim svako dobro. Je li za kraj, je li išta bi promijenio drugačije kako si bio u Dinamo? Pa dobro, prošlost, ali prošlost mi je pomogla da sam pobjedio Leipzig i igrao sa Celticom, ja 4 bodova. Care, svaka čast za odgovor. Igor Jovičević, naš gost, vaš gost je bio. Čovjeka ćemo sad stvarno pustiti na miru, jer čekaju ga i autobusi, i avioni, i vlakovi. I nadam se, iskreno, puno, skoro ništa uzbuna i onih tektonskih poremećaja koji nemaju veze s nogometom. Da. Pozdravi Ukrajince i reci da je ekipa Sporta nedjeljom. A vi sve gledatelje pozdravite puno, od mene veliki respekt. Eto ga, Igor Jovičević, a bit će prilike ako Bog da, ponovno ću sam i društvo.